premijera čarobne stvari Nene Belana i Zorane Kačić-Čatipović. 21. sezona zagrebačke ljetne scene Amadeo u Klovićevim dvorima. Kolonija u CMC festivalu u Vodicama. Jimmy Stanić otvara 24. izdanje uličnog festivala Cest is the Best. Premijera spota Kuća izvodi Bear the Band. Slatka ka smi, moja luda, prepuna čuda i hrabrosti. Živim život na dah, više nije me strah, jer još te volim, baš kao nekad, bez mudrosti. Sad otvaram vrata, čujem korake sa ulice i znam, ovaj život je lip. Kad tebe grlim, kada zagrlim svit. Znam, život je dar. Kad ćeš doć, već je kasno, grize me dan, sve je kasan. Mi je krka i voda, uvijek vika, sloboda, stavim cukar, pa posolim, jer te ludo, ludo volim. Sad otvaram vrata, čujem korake sa ulice i znam, ovaj život je li. Kad tebe grlim, kada zagrlim smit. Znam, život je dar.
Dugogodišnji dom ljetne scene Amadeo u atriju Hrvatskog prirodoslovnog muzeja nije upotrebljiv za održavanje ovogodišnjeg programa zbog potresa koji je u ožujku pogodio Zagreb. Ipak, zahvaljujući galeriji Klovićevi dvori, omogućeno je da se program održi. 21. sezona ljetne scene Amadeo pružit će glazbeni program u kojem će sudjelovati brojna umjetnička imena. Kroz kolovoz i rujan nastupit će Drago Mlinarec, Aljoša Jurinić, skladatelj i pijanist Mate Meštrović, pijanist Matija Dedić, ansambl Acoustic Project, Harlekin Art Collective, grupa Duende i gosti, Borna Šercars, Jazzijana Kroatika, Mariachi Los Caballeros, ansambl Ilirika, Jazz Orkestar Hrvatske radiotelevizije, glazbena družina Cinkuši te zbor Hrvatske radiotelevizije. 18. rujna otvara se izložba kiparice Manuele Pauk Stari svijet. Radi se o 11. izložbi iz ciklusa posvećenih članici programskog odbora scene Amadeo, prerano preminuloj slikarici Izabeli Šimunović. Ja inače obožavam Vodice i provela sam tamo ljeta i ljeta svog nekog tinejdžerskog doba. A CMC festival je najzabavniji festival koji imamo u Hrvatskoj. Obožavam se družiti s kolegama i idemo zbog after partija, naravno. Najluđi! Kolonija će na ovogodišnjem CMC festivalu u Vodicama uživo predstaviti pjesmu Doza kojom su zavirili u zvukove 80. godina prošlog stoljeća. Nova pjesma od grupe Kolonija zove se Doza. Doza. Nema veze s pandemijom, nema veze sa doziranjem nečega drugog osim ljubavi. Osim koncerata i after partija, Koloniju na CMC festival privlači ležerna, ali i profesionalna atmosfera. CMC festival je postao jedan od najrelevantnijih festivala u Hrvatskoj, ako ne i najrelevantnijih, iz razloga što definitivno to je onak festival na kojem nema natjecanja, volimo se pojaviti, bude puno ljudi, bude atmosfera odlična, pjesme se promoviraju, u sklopu je naše diskografske kuće Croatia Records, tako da apsolutno svake godine dolazimo i uživamo u tih nekoliko dana tamo boravka. Bilo je prigode kad smo jedne godine snimali spot. Onako, dosta opuštena, ležerna atmosfera i to nam savršeno odgovara. Dozu će obogatiti i posebnim scenskim nastupom. Što se tiče scenskog nastupa, već imam neke ideje. Mislim da je to jednako važno kao i sama pjesma. Naravno, pjesma se čuje na radiju, sve to stoji, ali mislim da sa tim vizualnim dojmom dobije još jednu novu dimenziju. Fajrom te odavno sam prestao da brojim. Legenda hrvatske i jazz glazbe krajem prošlog mjeseca snimio je kadrove za dva nova video spota u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, a tim putem najavio je novi album koji bi svjetlo dana trebao ugledati krajem godine. Dok publika čeka novo studijsko izdanje, Jimmy Stanić sprema koncert kojim će 19. kolovoza otvoriti međunarodni ulični festival Cest is the Best. Festival će trajati 5 dana do ponoći 23. kolovoza, a posjetiteljima nudi program pun glazbenih, scenskih i likovnih umjetnika. Cest is the Best je najstariji i najveći ulični festival u Hrvatskoj koji se u Zagrebu neprekidno održava od 1997. godine. Jimmy Stanić otvorit će festival s početkom u 21 sat na Zrinjevcu, koji će večerima biti rezerviran za plesnjake i nastupe, dok je ulaz za sve posjetitelje slobodan. Stoji stara kuća, dugo pusta, a koda se smije. Dok ju gledam, kao da mi priča, da poželim da je sve ko prije. Često, brate, staru kuću sanja, godinama tamo nikog nema. Pamtim didu na kog nasmijano, kako se u polje zorom sprema. Kućo stara, mi su djeti zva, godine i sati neće stati. Do
doći ćemo opet kao nekad. Uz tambure tiho zapjevati, kućo stara, mirisu djetinjstva, godine i sati neće stati. Doći ćemo opet kao nekad, uz tambure tiho zapjevati. Kad zablista okićena pjesmom, a sretnih julica osmijeh grije, prijatelji opet će nam doći u tu kuću usred Slavonije. Kućo stara, mirisu djetinjstva, godine i sati neće stati. Doći ćemo opet kao nekad, uz tambure tiho zapjevati. Kućo stara, mirisu djetinjstva, godine i sati neće stati. Doći ćemo opet kao nekad, uz tambure tiho zapjevati. Doći ćemo opet kao nekad, uz tambure tiho zapjevati.